Dakle, same aktivnosti projekta, već sam dijelom rekla, bit će obnovljena županijska cesta 3209 na dionici Jasenovac-Drenov-Bok u duljini od 1980 metara. Dakle, najkritičnije dionice, to su u tri faze zapravo. Bit će razvijen poseban marketing plan i plan promocije područja Parka prirode Lonjsko polje. Planirana je izrada web stranice za online rezervaciju smještaja i bilo kojih drugih usluga, dakle ona će biti više jezična, mi ćemo je promovirati kroz institucije sa kojima surađujemo, kao što su Skupština Europskih regija, Ured Hrvatskih regija u Briselu, dakle da postane doslovno dostupna svim zainteresiranim iz Europe i šire. Bit će tiskani novi turistički vodiči sa svim novim uslugama kojih je podosta i kroz druge projekte koji se provode, te će biti izrađeni i postavljeni jumbo plakati uz ove glavne državne prometnice, autoceste, kako bi što više posjetitelja krenulo evo upravo tom cestom prema Lonjskom polju. Što se tiče naših ponuđača turističkih proizvoda, bilo da se radi o onima koji proizvode suvenire, bilo da se radi o onima koji daju smještaj, koji imaju noćenje s doručkom, etnomuzej, oni će biti dodatno osposobljeni putem skupnih i individualnih oblika edukacije. Danas svjedočimo jednom jako važnom projektu. Naime, to je jedna, ja bih rekla, točka na i svih ovih godina velikog napora za razvoj turizma Sisačko-moslavačke županije, za stavljanje u funkciju svih resursa koji su nama na raspolaganju, a posebno kad govorimo o Lonjskom polju. Ovaj projekt, vrijedan nešto manje u stvari od 10 milijuna kuna za infrastrukturu, će sigurno riješiti, ja bih rekla, infrastrukturu u Parku prirode Lonjsko polje. Naime, iz županijskog proračuna, odnosno županijske uprave za ceste koja je partner u ovom projektu, je izdvojeno više od 2 milijuna i 300 tisuća kuna, znamo 25% sredstava, a 9 milijuna i 203, odnosno 30 kuna iz fonda. I ono što je bitno, da na ovaj način će se omogućiti ne samo dolazak, prometovanje, rekla bih, i komunikacija na području Parka prirode Lonjsko polje, nego će se napraviti, kao što ste vidjeli, jedna velika promidžba koja do sada je itekako falila Parku prirode i rekla bih bila nadopuna za sve one subvencije, bespovratne potpore koje smo mi davali u razvoju turizma. Ono što smatram još iznimno važnim je projekt koji ćemo pokrenuti i pokrenuli smo, on je u planu, kandidirat ćemo ga i na Ministarstvo turizma, da će ova županija i turistička zajednica imati prva u Hrvatskoj jedan video portal svih svojih turističkih kapaciteta ponude, što znači mi ćemo vam isprezentirati jedan, ja bih rekla, ogledni primjerak, kako se to zove, a to govori u sliku, uz jedan mali film o tom turističkom, toj turističkoj destinaciji ili subjektu, će biti evidentirane sve moguće osnovne karakteristike od toga koliko je udaljeno od Zagreba, na koji način ćete doći, kojom prometnicom, što tamo možete vidjeti, što možete konzumirati, što možete obići, u kakav objekt ćete biti smješteni, što on sve nudi itd. itd. Mislimo da je to iznimno važno za zaokružiti ovu cijelu priču i na taj način evo ćemo sigurno jednim klikom moći vidjeti što to sve i jedan turistički subjekt u ovoj županiji nudi, koje su mogućnosti i na koji način se može koristiti i konzumirati ta ponuda. Vratimo se na projekte za strukturne fondove. Moram napomenuti i reći da je pripremljeno, u pripremi, sve zajedno 169 projekata vrijednosti 1,6 milijuna eura. U potpunosti je spremno 51 projekt za strukturne fondove u vrijednosti od 68,5 milijuna eura.